Dobar dan, pozdrav svima, hvala na dolasku. Znate tko smo, mi smo Ivo i Mladen, par koji je tužio Republiku Hrvatsku, odnosno Ministarstvo demografije, obitelji i socijalnog rada u procesu koji nam je zaustavljen prilikom našeg zahtjeva za udomiteljstvo. Ovaj tjedan dobili smo sretnu vijest sa Upravnog suda u Zagrebu, koji je odlučio, presudio u našoj tužbi da su naši argumenti valjani i da ministarstvo, odnosno Centar za socijalnu skrb u Zagrebu nije smio zaustaviti postupak procjene nas dvoje za udomiteljstvo. Te je odlučio da se taj postupak treba nastaviti i da centar, odnosno ministarstvo, treba procijeniti do kraja naše kompetencije kao potencijalnih udomitelja. To je prvi put da je jedan sud u Hrvatskoj istospolnom paru koji je u životnom partnerstvu presudio takvu presudu. Mi jesmo prvi par koji je doduše sudio se na osnovu toga. Jako smo sretni što se to dogodilo, sretni smo što je to upravo u ovo vrijeme božićnih praznika i to nam je stvarno došlo kao jedan prekrasan poklon, jedna nada da će nam se ostvariti naše želje za udomiteljstvom tako sljedeće godine. Ovim putem se želimo zahvaliti svima koji su nam na ovom putu pomogli, prije svega udruzi Dugine obitelji, čiji smo članovi, koja nas je cijelim putem pratila, podržavala i na sve moguće načine pomagala. Također i našim roditeljima, obitelji i prijateljima koji su cijelo vrijeme bili uz nas.